Jesu li grad Dubrovnik i Društvo prijatelja Dubrovačke starine sklopili zakonit ugovor kad su Zidine dane DPDS-u na upravljanje na neograničeno vrijeme? Pitanje je to koje čelnik Dubrovačkog SDP-a uz podršku bivših gradonačelnika postavlja sudu. Njegov cilj je smanjiti ovlasti DPDS-a i dovesti do toga da se sav novac od Zidina slijeva u gradski proračun, dok se danas to događa samo s jednim dijelom prihoda od ulaznica. Mi zastupamo tezu da je to javna imovina, najvrijednija javna imovina čak koja se nalazi na području Republike Hrvatske u svo dužno poštovanje ostalim vrijednostima, i to treba biti u nadležnosti službenih organa Republike Hrvatske. Nipošto u privatnim rukama da onda se u prihodu i gospodari tim vrijednostima na jedan netransparentan, da ne kažem i nezakonit način. Prvo pripremno ročište održano još u rujnu prošle godine, a sve je pokrenuto još u ožujku 2019. Prošli put na sudu se raspravljalo o tome mogu li privatne osobe uopće pokrenuti takav spor, dok je sutra fokus na financijama. Dakle, sutra će sud odlučivati o vrijednosti predmeta spora. U tome je sve problem što grad Dubrovnik i DPDS unatoč ovoj krizi koja nas je pogodila i kreditnim zaduženjima, žele povećati sudske troškove na enormne vrijednosti, što je zapravo vrlo nerazumno, pogotovo jer je to javni novac. Ja još uvijek polažem nade u neovisnost suda, a kako će sud odlučiti, to ćemo vidjeti, ne može se to za sad komentirati. Barač ima podršku bivših gradonačelnika Vida Bogdanovića i Andra Vlahušića, koji su supotpisnici spora. Bogdanović se nedavno prisjetio trenutka potpisivanja ugovora i priznao da zbog toga žali. To je jedna bila skupina uglednih ljudi koji su došli s prijedlogom da ne da uđemo u određeni odnos, nego da obnovimo ugovor koji je postojao od, ja mislim, od 68. I pa vjerovatno, greška isto tako što sam previdio ili nisam upozoren da se radi o na neodređenu ugovoru. A Vlahušić je tijekom svoja dva mandata nastojao promijeniti određene stavke ugovora, no u tome nije u cijelosti uspio. Pa meni je drago da više nisam usamljen. 10 godina sam bio sam boreći se da novac od Dubrovačkih zidina se uplaćuje u Dubrovački proračun, a da DPDS dobije sve onoliko novaca koliko mu treba dobiti Ston, Konavle, Dubrovačke zidine i ono što oni god žele. 10 godina sam, sad je došao Jadran, sad je došao Vido, sad je druga priča. Ovim pokazujemo da je porasla svijest građana o ovom problemu, kaže Vlahušić, i tvrdi kako su prihodi od svih poreza i prireza u gradu manji od iznosa koji je grad trebao prihodovati od zidina. Da je gradsko vijeće tih 200 milijuna kuna uprihodovalo, što trebaju biti, DPDS-u bi se platilo negdje oko 30 do 35 milijuna kuna za njihove aktivnosti, proračunu bi grada ostalo oko 70 milijuna kuna više. Zar smo takve budale da ne znamo izbrojiti svoje novce, zar smo takve budale da u ovoj krizi dajemo nekome drugome da broji naše novce, a mi zato imamo 70 milijuna kuna manje. Vlahušić kaže kako se s tim novcima u gradu moglo puno toga postići, brojni su se projekti mogli realizirati, no kako su zbog nedostatka volje za postizanje pravde svi propali. Ročište je zakazano sutra u 15 sati, a naša ekipa svakako će ga popratiti i o svemu izvijestiti u sutrašnjem dnevniku.